Dobrodošli u novo izdanje emisije Iz srca Europe iz otvorenog studija Europskog parlamenta u Strasburu danas sa hrvatskim zastupnicima Željanom Zovkom i Tomislavom Sokolom. Razgovarat ćemo o posljednjem plenarnom zasjedanju u Europskom parlamentu za ovu godinu te o protekloj 2022. Dobrodošli. Hvala. Pa krenimo redom. Gospođo Zovko, na posljednjem zasjedanju Europskog parlamenta dominiraju i dominirale su vanjsko-političke teme, dodjela nagrade Saharov, ali i pripreme za posljednji sastanak Europskog vijeća gdje se očekuje da će čelnici donijeti odluku o dodjeljivanju kandidatskog statusa Bosni i Hercegovini. Evo, mislim da će ova sjednica, plenarna sjednica Europskog parlamenta i biti u znaku i predstojeće odluke vijeća o dodjeljivanju kandidatskog statusa Bosni i Hercegovine. Vidimo da su izvanredno dobre vijesti, da se koalicija formirala i da imamo usaglašena isto načela što se tiče i donošenja odluka o odobravanju budžeta, pa i o svemu onome što je preporučeno, znači da se dogovori i promjene izbornog zakona u Bosni i Hercegovini kako bismo u budućnosti ispravili veliku nepravdu za Hrvate i koji bi mogli konačno i legitimno birati svoje predstavnike na svim razinama vlasti, znači počevši i od predsjedništva. Mi znamo da tu situaciju još uvijek imamo neriješenu. Tako da pozdravljam ovo. Nadam se da ćemo skupa sa pobjedom našeg tima koji večeras igra ovdje, da ćemo slaviti znači velike pobjede. Evo, imali smo izuzetno pozitivnu vijest i za Schengen. Ova godina je jedna od najljepših godina koje pamtim u politici za Republiku Hrvatsku, za našu vladu i za nas zastupnike ovdje u Europskom parlamentu. Hvala gospođo Zovko. Ovu emisiju snimljamo naravno na dan polufinalne utakmice Hrvatska-Argentina. Gospodine Sokol, jedan ste od najaktivnijih zastupnika u Europskom parlamentu u Odboru za unutarnje tržište i zaštitu potrošača, gdje ste nedavno naglasili da nakon što je uveden jedinstveni punjač, sada nam preostaje borba za pravo na popravak. Ova tema je od posebnog interesa za sve nas potrošače. Da, doista u posljednjih godinu dana napravili smo veliki iskorak za zaštitu potrošača kroz rad Odbora za unutarnje tržište i zaštitu potrošača Europskog parlamenta. Dakle, donesena je odluka, sve formalnosti su završene da se od 2024. godine uvede jedinstveni punjač, dakle jedinstveni standard USB-C gdje neće više biti posebni za Androide, iPhone i tako dalje. Dakle, imat ćemo jedan standard, nećemo morati kupovati svaki put novi. Mislim da je to za potrošače itekako velika stvar. Također mi je jako drago da smo postigli politički dogovor o novoj direktivi o potrošačkim kreditima, gdje je zahvaljujući mojim amandmanima usvojeno to da više banke neće moći jednostrano povećavati minus na račun, dakle bez suglasnosti potrošača, da neće moći odjednom ukinuti minus i naplatiti, već će morati ostaviti određeno vrijeme i omogućiti potrošačima barem godinu dana kako bi se taj minus na računu otplatio. Također pojačavamo odredbe o informacijama koje potrošači moraju imati kad sklapaju potrošački kredit i povećavamo sankcije za banke koje krše pravila. I još bih posebno istaknuo da zabranjujemo dosadašnju praksu, to je maltretiranje potrošača od strane kreditora. Zapravo to se najviše odnosilo na agencije za naplatu kredita koje su vrlo često svojim učestalim pozivima uznemiravale potrošače, odnosno svoje dužnike. Dakle, takvu praksu ćemo sada zabraniti. Tako da mislim da su to vrlo velika postignuća od kojih će konkretno korist imati naši građani, odnosno potrošači. Idući korak je pravo na popravak. Istraživanja pokazuju da velika većina potrošača radije popravlja proizvod nego da kupuje novi, ali činjenica je da su prije 20 ili 30 godina proizvodi, pogotovo električni, imali puno dulji rok trajanja nego što imaju danas. To je nešto što je apsolutno nedopustivo i iz parlamenta dolazi vrlo snažna inicijativa da se to zabrani, dakle da se takva praksa zabrani i da se omogući dulje trajanje proizvoda, ali da se omogući popravak i dostupnost rezervnih dijelova kako bi se proizvodi mogli popraviti. Gospodine Sokol, ne samo u Odboru za unutarnje tržište i zaštitu potrošača Europskog parlamenta ste aktivni već i na području zdravstva, gdje ste radite intenzivno na nekoliko područja. Koje su to područja i koje koristi izravno će imati građani Hrvatske?
Dakle, kroz djelovanje u poslovnom odboru za borbu protiv raka istaknuli smo vrlo konkretno potrebu dodatnog pojačavanja prava na prekogranično liječenje. Dakle, da potrošači mogu puno lakše nego do sada se liječiti u drugoj državi članici u kojoj nemaju zdravstveno osiguranje ako u svojoj državi ne mogu dobiti adekvatno liječenje na vrijeme. Povećali smo ulaganja u zdravstvo i zdravstvenu infrastrukturu općenito. Donijeli smo pravila koja će onemogućiti velikim državama, proizvođačima medicinske opreme da u slučaju krize zabrane izvoz medicinske opreme onim kojima je ona potrebnija, što je bio slučaj na početku pandemije COVID-a. Također trenutno radim kao izvjestitelj Europskog parlamenta na najvažnijem zdravstvenom fajlu, a to je Europski prostor zdravstvenih podataka, koji će omogućiti da se zdravstveni podaci u sigurnom okruženju dijele između različitih država članica. Dakle, ukoliko ste primjerice studirate u Francuskoj, morate otići kod liječnika. Taj liječnik će moći vrlo jednostavno vidjeti sve vaše zdravstvene podatke koje vi želite da on vidi, od nekakvih kroničnih bolesti, alergije, dakle sve ono što je potrebno da bi vas se puno lakše liječilo nego do sada. A također će ti podaci biti dostupni za istraživanje i razvoj, dakle za istraživanje i stvaranje novih terapija i lijekova protiv raznih bolesti, tako da će u tom smislu puno toga više biti dostupno nego što je bilo do sada. I još kratko pitanje, postoji li još neko područje vašeg djelovanja u parlamentu koje biste još posebno htjeli istaknuti na kraju 2022. Istaknuo, naravno, svi smo mi radili puno vezano uz Bosnu i Hercegovinu, vezano uz Schengen. Hrvatski zastupnici su oko Schengena bili jedini zastupnici iz Hrvatske koji su stvarno aktivno branili Hrvatsku od onih lažnih optužbi o pushbackovima, kršenju ljudskih prava. I upravo smo kroz tu praksu i govore na plenarnoj mi dali određeni doprinos, bar ja tako mislim, kako bi se taj proces ulaska u Schengen završio na adekvatan način. I još bih svakako istaknuo svoju ulogu u zajedničkom parlamentarnom odboru s Crnom Gorom, dakle to je zajednički odbor koji čine zastupnici Europskog parlamenta i Skupštine Crne Gore, gdje smo upozorili na to i uspjeli objasniti, pružiti informaciju o, nažalost, velikosrpskoj antieuropskoj politici koja u Crnoj Gori sve više uzima maha. Jučer, evo sinoć, je donesen protuustavni zakon kojim se želi prisiliti predsjednika da povjeri mandat za sastav vlade toj prosrpskoj opciji. Zbog toga je otkazana zajednička sjednica koja se trebala održati u Strasburu tog zajedničkog odbora. Tako da smo tu vrlo jasno svjestili o čemu se zapravo radi. Nastavit ćemo se boriti da Crna Gora ne potpadne pod taj dominantni istočni utjecaj, nego da ostane europska zemlja, samostalna zemlja i na kraju krajeva saveznica Europske unije i Hrvatske. Hvala gospodine Sokol. Gospodin Zovko, bili ste i još uvijek naravno ste članica brojnih posjeta Odbora za vanjske poslove Europskog parlamenta. Koje biste od tih posjeta izdvojili kao vama posebno draga ili posebno važno u ovoj 2022. Pa upravo dolazim iz posjete Washingtonu i Chicagu. Znači, ja sam i zadužena ispred kao potpredsjednica Evropske pučke stranke. Zadužena sam za odnose sa Američkim kongresom i sa Senatom. Tako da kontinuirano radim na razvoju, u stvari usaglašavanju politika i naše Evropske pučke stranke, znači svega onoga što mi radimo ovdje u parlamentu, kako djelujemo na svim onim temama koje se tiču iznad svega i sigurnosti na Zapadnom Balkanu, prije svega Bosne i Hercegovine, položaja Hrvata i na objašnjavanju značaja aktivnog angažmana američkog u ovim pitanjima. Amerika je u strateškim pitanjima i suradnji sa Europom pokazala izuzetnu hrabrost i pragmatičnost kad se radilo o operaciji Oluja. Ja sam i na tu temu izdala knjigu koju je objavio moj prijatelj prije nekoliko godina kada se obilježavala obljetnica Daytonskog pariškog mirovnog sporazuma. A sada je američka administracija odigrala jednu ključnu i stratešku ulogu kada je se trebalo razriješiti pitanje implementacije izbornih pravila u Bosni i Hercegovini. Tako da je ta suradnja na strateškim pitanjima od ključnog značaja za vanjsku i sigurnosnu politiku kako Evropske unije, tako i Sjedinjenih Američkih Država. Kontinuirano radim, znači, na usaglašavanju tih politika, tako da američki partneri vide interes u suradnji s nama, vide interes da je osim sigurnosti i situacije koja se tiče rata u Ukrajini, znači agresije Ruske na Ukrajinu, da je za nas izuzetno bitno pitanje zaštite granica, mira i stabilnosti na Zapadnom Balkanu, prije svega u Bosni i Hercegovini, jer tu vidimo da će krenuti sljedeći migrantski valovi. Znači, ja sam na to
upozoravala u proteklih nekoliko godina, čak sam i radila i autorske članke na tu temu, jer sam i bila izvjestiteljica za izvješće o sigurnosti u Sahelu. Bila sam u posjeti nedavno Etiopiji sa vanjsko-političkim odborom i Južnom Sudanu, znači gdje smo vidjeli izuzetno nestabilnu situaciju i sva ova kriza koju imamo i na našim južnim granicama je kriza koja će ugroziti i sigurnost evropskih građana. Tako da je za nas izuzetno bitno, znači, da se vidi i sagleda situacija kroz koju Evropska unija prolazi i da naše politike kontinuirano usklađujemo s našim transatlantskim najvažnijim, najbitnijim partnerima, to su Sjedinjene Američke Države. To je nešto na čemu kontinuirano radim. Isto sam tako zadužena ispred Evropske pučke grupacije i za suradnju sa NATO parlamentarnom skupštinom, sa OSCE-om i sa Skupštinom Vijeću Evrope, tako da pripremamo sada i jednu konferenciju na tu temu. U Estoniji bit će i konferencija i u Republici Hrvatskoj, pa onda i u Španjolskoj, da obratimo pozornost na sva ova sigurnosna pitanja. Mislim da je to ključno, jer ja kroz vanjsko-politički odbor, gdje sam i potpredsjednica, i djelujem u vidu amandmana, u dijelu izvješća, sada radim upravo izvješće o preventivnoj diplomaciji, gdje upozoravam i na ulogu preventivne diplomacije u sprječavanju sukoba, a gdje ćemo i razraditi, znači, i ulogu i aktivnosti specijalnih predstavnika, kao i visokih predstavnika u raznim žarištima i moguća otklanjanja, znači, nekih kriznih situacija, moguća sprječavanja konflikta koja do sada i nismo imali, gdje ću se kritički osvrnuti i na sve ono što bi Evropska vanjska služba mogla učiniti kako bismo imali i bili veći protagonisti u sigurnosti i u rješavanju konfliktnih zona u našem susjedstvu. Upravo će se isto u narednom periodu usvojiti moje izvješće o Azerbejdžanu koje paralelno radim. Ja sam izvjestiteljica za Azerbejdžan, koje paralelno radim sa svojim kolegom isto iz Evropske pučke stranke koji je zadužen za Armeniju, znači gospodinom Kovačem. Tako da on izvijeste za Armeniju, ja sam za Azerbejdžan. I paralelno radimo na predlaganju možda i pravaca kojim bismo mogli se kretati kako bismo apsolutno i u ovom području našli ulogu i za Evropsku uniju u rješavanju nekih kriznih žarišta koje tamo vidimo. Ono što jeste bitno za mene kao su izvjestiteljica za IPA3 fondove, znači koji su veliki fondovi na raspolaganju za Zapadni Balkan, to je preko 14 milijardi eura. Ključna i jedna od najljepših situacija koja mi se desila je posjeta direktora Caritasa iz Bosne i Hercegovine, don Željka Majića, koji je predstavio projekat prekogranične suradnje Caritasa za osobe sa demencijom, znači koji se radi sa Splitsko-dalmatinskom županijom i sa Hercegovačko-neretvanskom županijom, Zapadno-hercegovačkom županijom, gdje se, znači, u praksi može raditi na nekoj implementaciji i na osvješćavanju toga što IPA 3 fondovi mogu raditi i za pomoć u slučajevima zbrinjavanja osoba koji imaju potrebe za njegom, za istraživanjem dementnih pojava i sve ono što u stvari evropski fondovi mogu u praksi realizirati. I na taj način sam ovdje i osvijestila mogućnost korištenja tih fondova. Imali smo i susrete sa povjerenikom Varheijom, a isto tako imali smo i okrugli sto o položaju katolika Hrvata u Bosni i Hercegovini, to je zajednici koja nestaje praktički. Nedavno sam imala isto i gostovanje Hrvatskog narodnog sabora, svih stranaka Hrvatski u Hrvatskom narodnom saboru u Bosni i Hercegovini, gdje smo skupa sa mojim kolegama iz Južnog Tirola, znači iz Italije i iz Belgije, razgovarali o modelu podjele vlasti u složenim društvima poput Belgije, poput
znači Italije, gdje imamo i situaciju sa Južnim Tirolom, gdje smo predstavili znači i viđenje stranaka iz Hrvatskog narodnog sabora, kako taj model podjele vlasti može funkcionirati i kako funkcionira u Europi, gdje su se razmijenila iskustva i upoznali su se moje kolege ovdje sa situacijom i mogućim rješenjima u Bosni i Hercegovini za jedan mir i stabilnost. Bilo je tu dosta i drugih aktivnosti, evo i u području kulture i obrazovanja gdje djelujem i upravo se u ovom tjednu usvaja izvješće o kulturnim strategijama gdje su i moji amandmani. Radim puno na zaštiti kulturne baštine u područjima u sukobu. To sam sad sam dala isto tako inicijativu o kulturnoj diplomaciji kao jednoj preventivnoj diplomaciji za neka konfliktna područja. Hvala gospođo Zovko. I na kraju smo vrlo burne, neizvjesne ratne 2022. godine. Koji je vaš sažetak i procjena? Gdje se danas nalazimo? Kako Europska unija i Europski parlament mogu odgovoriti na nove, pa i najnovije izazove, gospođo Zovko? Pa nikada situacija nije bila nesigurnija u ovom globalnoj političkoj sceni. Ono što sam već navela jeste da moj rad na tim sigurnosnim i vanjsko-političkim pitanjima ukazuje na to da smo mi ovdje najspecifičniji parlament koji je direktno biran od građana i koji u biti ima dosta dobar utjecaj i odjek na neka politička i moralna pitanja što se tiče pravaca u kome svijet i vrijednosti kojima svijet treba težiti. Ono što jeste, znači, ta sloga koja se pokazala u pogledu ruske agresije na Ukrajinu, sloga koja se pokazuje u pogledu strategije proširenja, znači, od istočnog partnerstva do sada opet oživljavanja, znači, te strategije proširenja na Zapadni Balkan. I činjenica da se kroz solidarnost prolazi kroz ove teške periode i za čitav svijet i za Evropsku uniju, ali i činjenica da ne želimo nikoga ostaviti van priče, nam daje jedan veliki ugled koji želimo apsolutno koristiti, a i činjenica da mi najviše financiramo, znači, novčano Ujedinjene narode. Mi smo preko 40% financija dolazi iz Evropske unije. Nam daje također i pravo da tražimo svoju ulogu u rješavanju nekih kriznih konflikata i u smirivanju situacije u svijetu, jer ovo su dosta teška vremena, dosta burna vremena i sve ono što nam nadolazi traži hladne glave, traži bistre glave i traži, znači, jedan srednji put, jedan put između dva ekstrema koja mogu dovesti do polarizacije situacije koju mi ne želimo u svijetu. Tako da, evo, to je moja apsolutna ocjena. Mislim da smo ovdje kao izaslanstvo HDZ-a i skupa sa našim premijerom imamo izuzetno nemjerljiv uticaj u odnosu na veličinu naše zemlje, znači jedan dobar ugled i uticaj. I evo, kažem još, ako i naša reprezentacija ono što je ostvarila do sada nam daje za pravo da kažemo da smo stvarno baš pokazali se kao jedna zemlja koja je voljena i cijenjena od sviju i mislim da za nas da možemo tražiti jednu jaču ulogu i u vanjskoj politici i u svem onome što svijet u ovom trenutku teži i ima potrebu. Znači za hladne glave i za jedan srednji put kojima ćemo izaći iz ovih sigurnosno izuzetno izazovnih vremena. Hvala gospođo Zovko. Gospodine Sokol, i vama pitanje. Kako ukratko opisati ovu 2022. godinu iz kuta europskog zastupnika iz Hrvatske? Što je bilo izuzetno dobro, prije svega za Hrvatsku i njezine građane, a gdje ostaje neizvjesnost, izazovi i poziv na još veće zajedništvo, usklađenost politika i politike zemalja članica i cijele Europske unije?
Pa pokušat ću biti jezgrovit i konkretan. Dakle, kad govorimo o 2022. donesene su političke odluke o ulasku u Schengen i Eurozonu. Pogotovo Schengen je veliko postignuće jer ta odluka dolazi u situaciji kada je jako puno država članica protiv bilo kakvog proširenja Europske unije. Zato je to malo čudo što smo sada uspjeli ući u Schengen i to bez ikakvih paketa. Dakle, mada smo se mnogi pokušavali gurnuti određene pakete s drugim državama. Također postigli smo to da je razina zaštite potrošača podignuta na puno viši nivo vezano uz minuse na računama i općenito uz potrošačko kreditiranje. Omogućili smo donošenje odluke o jedinstvenom punjaču, povećali europska ulaganja i ojačali europske inicijative u području zdravstva. Dakle, to su sve doista veliki uspjesi. I što se tiče vanjske politike, ono čemu smo svi doista doprinijeli kroz rad u Europskom parlamentu i šira, to je donošenje ključne odluke u Bosni i Hercegovini. Dakle, Hrvate se više ne može izbaciti iz izvršne vlasti i to je uz ulazak u Schengen, mislim, najveće vanjsko-političko postignuće Hrvatske od ulaska u Europsku uniju. To je ono što svakako treba naglašavati, da se bez Hrvata ne može zamisliti formiranje vlasti više u Bosni i Hercegovini nikada. Što se tiče budućnosti, naravno, mi smo trenutno u situaciji velike inflacije, porasta cijena, udara na standard građana. Europska unija poduzela određene korake vezano uz ograničenje cijena energenata i pomoći državama kako bi lakše prebrodila tu krizu, ali potrebno nam je još puno više. Potrebno su nam dodatno ulaganja, pogotovo u alternativne izvore energije. Hrvatska je tu i dobavne pravce i općenito infrastrukturu. Hrvatska je napravila veliki iskorak kada je donijela odluku o povećanju LNG terminala, tako da Hrvatska postaje energetsko čvorište za kompletnu srednju Europu. Naravno, vi očekujemo da će se Europa tu još dodatno angažirati u financijskom i svakom drugom smislu i vjerujemo da ćemo uz zajedničke napore na europskoj razini, ali tako naravno i Vlada Republike Hrvatske, omogućiti da naši građani što manje osjete ovu gospodarsku situaciju, inflaciju, porast cijene energenata s kojima se danas suočavamo. Hvala gospodine Sokol. I za kraj vaše želje i čestitke na kraju ove 2022. našim gledateljima i slušateljima. Gospodine Sokol. Pa prvo, želim svima čestitati Božić, zaželjeti sretnu, uspješnu i iznad svega sigurnu 2023. godinu. Hvala. Gospođo Zovko. A evo, sretan i blagoslovljen Božić, puno zdravlja, sreće vama i vašim obiteljima i iznad svega svima nama mira u ovoj predstojećoj 2023. godini. Od svega srca želim vam. Gospođo Zovko, gospodine Sokol, zahvaljujem na sudjelovanju u emisiji i toliko iz srca Europe i Strasbura u ovoj 2022. godini. Zahvaljujem na pozornosti i interesu, ostanite nam vjerni i dalje. Čuvajte svoje bližnje i sebe. Svima vama i vašim obiteljima želim svako dobro, te blagoslovljene nadolazeće božićne blagdane i puno zdravlja u 2023. godini. Ja sam Alen Legović, pratite nas i na kanalu YouTube, pratite Hrvatsku, pratite Europu, pratite nas iz srca Europe. Vidimo se i čujemo uskoro iz srca Europe.